U Zagrebu, u srcu Hrvatske, dogodilo se jedno od najzagonetnijih i najšokantnijih ubojstava u posljednjih desetljeća, a detalji tog slučaja i danas izazivaju brojna pitanja. Na kraju ovog videa ću vam otkriti zašto policija nije uspjela uhvatiti ubice, unatoč brojnim dokazima. Ja sam vaš voditelj danas, a sada ćemo zajedno istražiti svaki detalj ovog slučaja. Ubistvo o kojem ćemo govoriti se dogodilo na jednom od najprometnijih trgova u Zagrebu, gdje je ubijena mlada žena. Žrtva je bila iz ugledne obitelji, a njezina smrt je potresla cijelu gradsku zajednicu. Istražitelji su pronašli brojne dokaze, među kojima i svjedočenja očevica, ali ipak nisu uspjeli identificirati počinitelja. Prvo pitanje koje se nameće je kako je bio moguć tako jeziv zločin u srcu grada. Da bismo to shvatili, moramo pogledati u detalje same istražne procedure. U prvom koraku, policija je skupila svjedočenja ljudi koji su bili u blizini mjesta događaja. Među tim svjedočenjima, bilo je nekoliko važnih detalja koji bi mogli pomoći u identifikaciji počinitelja. Na primjer, jedan svjedok je naveo da je vidio sumnjivu osobu u blizini mjesta zločina, ali detalji o tom čovjeku nisu bili dovoljno konkretni da bi se mogao identificirati. Drugi korak u istrazi je bio detaljan pregled mjesta zločina. Tamo su pronašli brojne fizičke dokaze, među kojima i tragove DNK. Međutim, usprkos ovim dokazima, nije bilo moguće vezati ih za konkretnog počinitelja. To je još više zaputalo istragu, jer se činilo da je počinitelj bio jako spreman i pazio je da ne ostavi nikakvih tragova. Treći korak istraživanja je bio psihički profil počinitelja. Ovdje se moramo pozabaviti time kako je moguće da netko tako hladnokrvno počini zločin u javnosti. Psiholozi su analizirali detalje slučaja i pokušali su napraviti profil osobe koja bi mogla počiniti takav zločin. Nažalost, i ovaj korak nije doveo do identifikacije počinitelja, što je slučaj činilo još misterioznijim. Sada, vraćajući se na početak, i pitanje zašto policija nije uspjela uhvatiti ubice, unatoč brojnim dokazima. Ovo je zbog kompleksnosti samog slučaja i nestašice konkretnih dokaza koji bi mogli direktno povezati počinitelja sa zločinom. Iako su imali brojne tragove, nijedan od njih nije bio dovoljno jak da bi doveo do hvatanja ubik. Konačno, ovo je slučaj koji i danas ostavlja brojna pitanja. Naša istraživanja su pokazala da, čak i s brojnim dokazima, nije uvijek lako identificirati počinitelja. Na kraju, ostaje nam nada da će se ipak jednog dana otkriti istina i da će pravda biti zadovoljena. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.